Dobro jutro. Danas radimo kalju na mostarski način. Za to nam je potrebno svježi kupus, narezana janjetina, rebra i vrat, češnjak, koncentrat rajčice, luk, svježe zelene paprike, mrkva i vegeta natur. Prije svega, svo povrće smo očistili, kupus smo narezali na 6 dijelova, luk i češnjak smo nasjeckali, mrkvu smo narezali na kolutiće, a papriku na kockice. Sada u lonac na vruće ulje dodamo komade janjetine, i pržimo ih sa svih strana. Nakon poprilici 10 minuta u lonac na meso dodamo sjeckani luk . Malo posolimo. Zatim dodamo papriku i mrkvu. Ulijemo malo vode. I pirjemo na srednje jakoj vati. Nakon 5-6 minuta sve zajedno posipamo povrtnim začinom. Prekrijemo narezanim komadima kupusa. Prelijemo vodom. Poklopimo i kuhamo na laganoj vati. I nakon poprilici sat vremena kuhanja, uz dijelicu stavimo koncentrat rajčice, ulijemo malo vode, dodamo sjeckani češnjak, sve zajedno izmiješamo malo pjenječom i dodamo u lonac s kaljom. Malo protresemo i ostavimo da vrije još jedno 2-3 minute. Jelo je gotovo, ugasimo vatru. Na tanjure prvo vadimo kuhani kupus. Zatim dodamo meso i preostalo povrće. I uz ovo jelo preporučam bijelo vino, graševinu i lučkih podruma. I to je to. Dobar tek! Sve što kuhinji treba. Metro za pripremu hrane bez mane.